Dragi učenici 4. razreda srednje škole, pozdravljam vas na početku video lekcije Kritika kao raspravljački tekst u okviru teme Sjaj i odsjaj društva. Danas ćete kritički promišljati o životu suvremenog društva, pročitati ulomke iz kritike gospoda Glembajevi u klasičnom ruhu, uočiti obilježja kritike na primjerima, prepoznati obilježja kritike kao raspravljačkog teksta, uočiti razne vrste kritika i napisati koncept za kritiku. Za praćenje ove video lekcije pripremite olovku i bilježnicu. Na početku promotrite fotografije i napišite kratki tekst vaše procjene stanja današnjeg društva. Razmislite o tome na što vas asociraju fotografije s lijeve, a na što s desne strane. Uvrstite svoja promišljanja i stavove o odnosima među ljudima, provođenju slobodnog vremena, dostupnosti informacija, gospodarstvu, politici, kulturi i sl. Nakon što ste ga napisali, odaberite tvrdnje koje se odnose na vaš tekst o suvremenome dobu. Jeste li napisali tekst o životu suvremenoga društva? Jeste li opisali način života suvremenoga društva? Jeste li istaknuli pozitivne i negativne strane? I jeste li zauzeli stav o načinu života suvremenoga društva? Vjerojatno vaš tekst opisuje život suvremenoga društva. Istaknuli ste njegove pozitivne i negativne strane, a potom ste zauzeli stav o načinu života suvremenoga čovjeka, odnosno napisali ste vlastito mišljenje o njemu. Možda o tome niste razmišljali dok ste pisali, ali obavljali ste posao jedne osobe. Ona opisuje, analizira, prosuđuje, ocjenjuje. Razmislite i zaključite kako nazivamo tu osobu. Ona je kritičar i bavi se pisanjem kritika. Danas ćete pročitati dio kritike gospoda Glembajevi u klasičnom ruhu. Čitat ćete ulomke iz kritike i bilježiti prema smjernicama. Nakon što pročitate ovaj ulomak, izdvojite osnovne podatke o kazališnoj predstavi na temelju uvodnog dijela kazališne kritike i objasnite što autor izdvaja najavljujući predstavu. Uočite povezanost drugoga odlomka s naslovom kazališne kritike. Kao osnovne podatke o kazališnoj predstavi mogli ste navesti sljedeće. Redatelj je predstave Miro, odnosno Miroslav Međimurec, i ona je prikazana u kazalištu Gavela. Predstava je nastala bez osuvremenjivanja originalnog dramskog teksta, a o tome upravo govori i njezin naslov, da je izvedena u klasičnom ruhu. Možete pročitati središnji dio kritike i bilježiti prema smjernicama. Izdvojite podatke iz kritike koji ukazuju na povezanost Krležine drame s kazališnom adaptacijom. Potom objasnite na koji način autor analizira dio predstave o kojem je riječ u središnjem dijelu kritike. Podaci koji povezuju kazališnu predstavu i književno djelo jesu sljedeći. Drama je studija konflikata, paleta filozofski-psiholoških temperamenata. U kazališnoj su predstavi prikazane scene iz drame, likovi i odnosi među njima. Autor kritike upućuje na dramske dijaloge, glumce koji su utjelovili Krležine likove i ukratko predstavlja sadržaj predstave. Zbog toga možemo reći da on analizira predstavu. Nastavite s čitanjem i izdvojite rečenicu kojom autor komentira angažman glumice u predstavi.
Objasnite ulogu autorova komentara u kritici. Rečenica kojom autor komentira angažman glumice u predstavi glasi: istaknimo kako je angažman Nataše Janjić-Medančić u ulozi barunice Kasteli Glembaj bio zadovoljavajući. On tim komentarom vrednuje glumu, a potom argumentira svoj stav. A sada možete pročitati završni dio kritike. Izdvojite rečenicu kojom autor vrednuje, ocjenjuje predstavu u završnom dijelu kritike. Zaključite kakav je njegov stav o načinu prikazivanja Glembajevih na pozornici. Autorova ocjena i stav razvidni su iz sljedeće rečenice. Zaključno, recimo kako je predstava vrlo uspješno uprizorila dramski tekst, usprkos mojim sitničavim i ponekad municioznim komentarima. Na temelju bilježaka koje ste zapisali, znajući da čitate kritiku, možete zaključiti da je ona tekstna vrsta u kojoj se prosuđuje o nekome dijelu. A prosuditi znači opisati, analizirati, komentirati i vrednovati, ocjenjivati. Sada možete zaključiti kojoj vrsti tekstova pripada kritika. Prisjetite se koju vrstu tekstova prema tipu sadržaju obilježava: obrazlaganje teme i analiza, komentiranje i iznošenje različitih stavova i njihovo argumentiranje i vrednovanje i ocjenjivanje. To su odlike raspravljačkih tekstova. Kritika je stoga raspravljački tekst. Ona se zasniva na prosuđivanju i vrednovanju onoga o čemu se piše ili govori. Primijetili ste da je trodjelne strukture. S obzirom na temu o kojoj se u kritici raspravlja, postoje razne vrste kritika. A sad ćete i prepoznati vrste kritika prema temi ili sadržaju. Pročitajte tri odlomka iz kritika o Glembajevima, pa im pridružite vrste koje se nalaze desno. Siguran sam da ste vrlo brzo i uspješno prepoznali vrste kritika, pa usporedite jeste li prepoznali ulomak iz filmske, kazališne i književne kritike. Kritika može biti i likovna, glazbena, politička, znanstvena itd. Vrijeme je za usustavljivanje sadržaja o kritici. Dopunite grafički prikaz, matematički izraz, da biste definirali kritiku kao raspravljački tekst. Prisjetite se na koji način autor oblikuje sadržaj kritike i što sve uvrštava u prosudbu o nekome dijelu. Ako vam je potrebno još praznih mjesta, dodajte ih. Usporedite svoje grafičke organizatore i utvrdite jeste li istaknuli najvažnija obilježja kritike kao raspravljačkog teksta. Da biste se pripremili za pisanje kritike u nekoj od sljedećih video lekcija, sada možete napisati koncept za kritiku knjige, filma, kazališne predstave, likovnog dijela, glazbenog dijela s temom problema suvremenog društva. Prisjetite se da kritika ima trodjelnu strukturu. U svojem konceptu ukratko predstavite dijelo o kojem pišete. Analizirajte probleme suvremenog društva u tome dijelu. Komentirajte probleme i argumentirajte svoje stavove. Vrednujte i ocijenite dijelo s obzirom na uspješnost predstavljanja problema. Za kraj odaberite jedan od triju ponuđenih zadataka za samostalni rad. Došli smo do kraja današnje video lekcije. Želim vam ugodan dan
i srdačno vas pozdravljam.